Dobar dan i lijepi pozdrav. Pozdravlja vas Manitya Guru Svatikananda iz doma mog gurua Paramahamsa Šri Nityanande, njegove božanske svetosti, Bhagavana, koji se inkarnirao u ovom vremenu, odnosno mi smo se inkarnirali u ovom vremenu kada se i on inkarnirao kako bismo postigli proboj svjesnosti, jer vrijeme je da se izdignemo iz običnog čovjeka u super čovjeka, što je naša prava priroda i ono što trebamo u ovom životu iskusiti, iskustveno doživjeti. To radi se naravno na različite načine. Ono što sam vam htjela danas reći jeste jedna od dnevne rutine koje ovdje mi imamo je počevši od joge, od Nityananda joge koja ima kombinaciju asana, ali isto tako i asana koje se izvode na špagi. A to se naziva, drevni naziv za to je Kundalini Rađu. Jedna dimenzija u kojoj se tijelo dobiva na fleksibilnosti i na snazi. Zatim postoji još i Malakamba, odnosno kako bi se reklo stup jedan koji je prilično debeo, 15-20 cm, i gdje se na tom stupu onda izvode određene asane, određene položaje tijela. To je za stjecanje ogromne snage. Nekako ženski dio populacije ovdje radi Kundalini Rađu, a muški oni rade tu Šivastambu. Mada to radimo i kombinirano, ali prema ljudskom tijelu je najprije za ženske je Kundalini Rađu, a za muške je Šivastamba. Naravno, kada smo imali 2 puta već demonstraciju za Guinnessovu knjigu rekorda gdje smo obarali rekorde za svjetsku Guinnessovu knjigu, svi smo radili sve jer su propozicije bile takve da se rade naravno i jedno i drugo, što smo naravno nosioci epiteta amazing, simply amazing, od komiteta za Guinnessovu knjigu rekorda. Dakle, sve što radimo ima smisao i svrhu da nas povede izvan uobičajene logike i da možemo napraviti proboj svjesnosti. Nakon joga i ujutro je puđa, odnosno sad u zadnjih nekih mjesec dana je to Uttamottamam Seva, što je kombinacija od puno rituala koji se izvode u vremenu otprilike 3 sata, gdje sudjeluju rudrakanje, gdje sudjeluju djeca sveci koji ovdje pohađaju Gurukul, gdje se izvode vedski versi, se čitaju, pjevaju napjevi iz različitih svetih knjiga. Svako jutro u 6 sati po indijskom vremenu sve je live, se nalazi na svim Facebookima, na Nityananda TV, službenom mediju, i na Facebook stranici Nityananda, Paramahamsa Nityananda. Možete pogledati da doživite to nešto što se dešava, koje su sve ponude, kojem božanstvu se nešto nudi. Naime, naše zapadnjačko pogrešno shvaćanje je da mi nešto nudimo božanstvu i da mi nešto moljakamo božanstvu. U biti, prema vedskoj tradiciji, mi kada radimo puđu, mi to radimo iz duboke zahvalnosti za sve ono što smo postigli, što imamo, što smo dobili od Boga, od svevišnje inteligencije, prema onome kako se čovjek što osjeća se privučenim sa time. U konačnici, mi kada radimo puđe, mi ne stavljamo sebe, odnosno po vedskoj tradiciji, onaj koji se obraća Bogu nije ispod njega,
nije prosjak, nije onaj koji moli uz čežnju i sumnju hoće li to biti ispunjeno ili neće. Da li će biti kritiziran za grijehe ove, za greške ove, ništa od navedenoga. Lijepo se kaže da i čak i kada molim ja sam ti. Isto tako Sadašiva, utjelovljenje Sadašive, Swamiji, njegova božanska svetost Paramahamsa Nityananda kaže da ja nisam došao da dokažem da sam ja Bog, ja sam došao da dokažem da si ti Bog. Stoga mi i kada molimo, mi i kada se predajemo, mi se predajemo sebi. Međutim, da bismo mi to mogli doživjeti intelektualno, možda nam bude onako jasno. To je onako nekakav prvi inicijalni stupanj da mi to možemo razumjeti. Međutim, iskustveno trebamo doći do toga da smo mi i Bog jedno ili da smo mi Bog. Dok se to ne desi, dok se ne desi proboj svjesnosti, mi trebamo vodstvo, trebamo zaštitu od naših vlastitih misli, predrasuda i ograničavajućih načina razmišljanja na koje nas uči društvo, obrazovanje, mediji, farmaceutska, prehrambena industrija, cijeli taj komplot gdje smo razvili određeni način na koji razmišljamo, u kojemu smo nezadovoljni, u kojemu smo rabijatni, u kojemu smo se spremni svaditi, tući, biti nasilni, ne samo prema drugima, inima, susjedima, drugim bojama, drugim vrstama ljudi, nego prema svojoj djeci, prema svojoj ženi i u konačnici prema samima sebi. Sve što bude lijepo i sve što bude dobro i sve što bude pozitivno, zna se da ljudi sa takvim i određenim mentalnim sklopom jednostavno moraju to popljuvati, moraju to iskritizirati jer ne znaju drugačije. Jer su u tom nivou u kojem mogu to pojmiti i to je to. Strah, pohlepa, nasilje i agresija. Iz svega toga postoji izlaz, a za to nas treba povesti neko ko nema nikakvog interesa u bilo kojem rezultatu koji je došao, samo zato da bi izvukao nas iz te učmalosti, iz te niže razine svijesti. Da mi nismo samo ovo tijelo, da mi nismo nego da smo mi mnogo više. A za to mnogo više može nas povesti i poučiti netko ko to jeste. A to je avatar, inkarnacija koja se desio u ovom dobu u kojem mi živimo. Stoga se možemo vrlo blagoslovljeni osjećati, sresti se i upoznati sa učenjima Paramahamsa Nityanande koja su učenja za nas. Naravno, ništa nije slučajno i svatko koji je došao u dodir sa bilo kojim videoklipom ili predavanjem Paramahamsa Nityanande prepoznaje unutar sebe da je to upravo to. I ukoliko još mislite da ovaj matriks u kojem se živi, iz toga ima izlaza, vi možete promijeniti način života s time da posvetite svoj život istraživanju dubljih nivoa svijesti, a to je u prisustvu živućeg avatara ovdje u Južnoj Indiji kod Paramahamsa Nityanande. Postoji program gdje se, to takozvani orijentacijski program, gdje se za one kojima je to novo možda da se polako privikavaju na novi način razmišljanja za gledanje i življenje sa jedne druge razine. Pa evo, za sada toliko. Hvala na slušanju, hvala na pažnji. Nityanandam.